Ja sam Lara Demarin. Ove godine se natječem na Dori sa pjesmom Mantra. Bila sam na Dori prije 2 godine. Inače sam iz Pule, ali živim već dugo u Zagrebu. Imam 29 godina i pjevačica sam. 2016. sam bila na The Voice-u i to je zapravo bilo moje prvo iskustvo na velikoj pozornici. Prije toga sam ja već i krenula imati svoje gaže i bila sam i na nekim drugim natjecanjima, međutim ovo je baš bilo televizija, veliki stage i sve. I zapravo mi je to baš nekako donijelo iskustvo i za dalje, ali i otvorilo oči kako glazbena industrija funkcionira, jer se tu puno radilo iza scene i tad sam shvatila koliko je to sve skupa zanimljivo i koliko volim biti na samoj pozornici. Tako da rekla bih da je to možda nekakav početak kad sam shvatila da bi se možda voljela time baviti u budućnosti. Međutim, nakon The Voice-a sam i upoznala neke i producente i autore i na kraju i Matiju Cveka s kojim sam krenula i surađivati. Bila sam jako dugo dio The Funkensteinsa kao back vokal. Paralelno sam i radila sa svojim bendom i po Istri i po Zagrebu. I sa svojim bratom, tako da samo sam nekako stvarala i nove kontakte i publiku i iskustvo na raznim pozornicama. I evo, ovdje sam danas, zapravo prije koju godinu sam tek odlučila da želim malo zaviriti i u te solo vode i stvarno se posvetiti glazbi 100%. Pa bila je jako teška odluka zapravo uopće se posvetiti glazbi 100%, ali zapravo me baš to i mučilo, što joj se nisam mogla 100% posvetiti dok sam paralelno radila i u struci. I jako volim struku fizioterapije i zapravo mi je tim teže bilo. Međutim, jednostavno sam, rekla bih da sam možda prekreativna osoba, odnosno imam uvijek taj nekakav gdje sam u 7. nebu i onda mi je bilo teško nekako imati fokus na obje strane i zapravo dati i posvetiti se tome stvarno onoliko koliko zapravo i jedna i druga struka zaslužuju. Tako da teška je bila odluka jer da, glazba je jako nepredvidiva, rizična, nikad ne znaš što te očekuje, kako će jedan dan izgledati, a kamoli godina. Međutim, eto, ta ljubav prema glazbi je prevladala. Dora je zapravo festival koji izvođaču stvarno nudi da se predstavi u svakom aspektu, dakle ne samo kao pjevač ili izvođač. Ja sam zapravo prije 2 godine debitirala na Dori i to je zapravo sa sobom donijelo puno nekih stvari na koje nisam možda bila spremna, odnosno za koje nisam znala da zapravo ja sama moram raditi, poput smišljanja kadrova, koncepta nastupa, koreografije, kostima, led ekrana, pirotehnike, dakle ima tu toliko puno stavki na koje zapravo ja kao bez tima sam morala sama zapravo ostvariti. Međutim, s druge strane mi je to jako drago bilo raditi i obožavam taj cijeli proces jer jesam vizualni tip. I evo i prije 2 godine sa pjesmom Ne vjerujem ti točno sam znala kako bih voljela da to sve skupa izgleda. I evo, jednom sam to izrealizirala i s tim iskustvom više sam se ponovo prijavila na Doru, znala sam da to želim. Sad s malo drugčijom pjesmom i puno sam spremnija i imam malo veći tim ljudi oko sebe, tako da lakše je. Pa zapravo sam krenula u suradnju sa Anandom Đuranović, jednom od natjecateljica također na Dori. Pričale smo kako bismo voljele surađivati skupa i raditi pjesmu zajedno, tako da me ona spojila s jednim producentom, Robertom Maralicom iz Splita. I ja sam mu zapravo rekla, htjela bih pjesmu za Doru koja je baš osmišljena konceptualno za potencijalan Eurosong, tako da sam mu rekla da želim da pjesma ima dance break, da ima modulaciju, da ima taj plesni energičan ritam, da ima etno momente jer predstavljamo svoju državu na kraju krajeva. Tako da sve to on ispunio i napravio nekakvu bazu na kojoj smo onda Ananda i ja smislile melodiju i onda se pridružio i moj brat Luka Demarin i ko-producent Hrvoje Domaze, tako da puno nas se na kraju sudjelovalo na pjesmi. Naziv Mantra je zapravo Ananda smislila i pjesma je prvenstveno bila ljubavne tematike, međutim falio nam je i drugi vers i sve skupa shvatila sam da bih voljela za Eurosong imati nekakvu malo možda težu
tematiku i priču i onda sam razmišljala što je zapravo moja mantra i došla do zaključka da je glazba moja mantra jer eto nekako uvijek se njoj vraćam i uvijek se njom vodim i uvijek je tu. I baš zato je ta pjesma dobila stvarno na težini. I evo, konkretno drugi vers je nastao zapravo godinama unazad, taman u periodu kad sam se ja odlučivala hoću li ostati u struci fizioterapije ili ići u glazbu. Ta pjesma se zvala Staza, bila je na hrvatskom i onda smo evo preveli taj vers, još ga malo formulirali i tako je i nastao i taj mi je možda vers možda najdraži, odnosno najmoćniji jer stvarno govori o toj emociji što meni zapravo glazba je i zapravo smjer u kojem me srce vodi, tako da evo smatram i da svatko ima svoju mantru i da stvarno bi priča iza pjesme trebala biti ta da treba slijediti onaj unutarnji glas i voditi se onim što ti srce kaže. Pa evo, mantra je stvarno zahtjevna pjesma i vokalno i zahtjeva stvarno da bude energičan nastup, mislim da to svi očekuju i upravo na tome i radimo, da to tako i bude. Tako da evo, stvarno sam se upogonila zadnjih par mjeseci, vratila plesu da budem u formi, uzela i nekakve dodatne sate, individualne, radila na kondiciji i dalje radim. I malo podebljala sate pjevanja, tako da zapravo mi je najveći izazov spojiti to dvoje, jer te 3 minute su zapravo prezentacija svega na čemu si radio mjesecima. I evo, zapravo jedva čekam stati na tu pozornicu i pokazati što smo napravili. Skoro svakodnevnim hodanjem sa psom, ne idemo baš često oko Jaruna jer ne stignem napraviti cijeli krug, ali živim relativno blizu jezeru, tako da cijeli taj kvart na zapadu gdje je puno zelenila, njemu super, tako da voli lopticu, puno ga istrčavam. Ja zapravo stojim na mjestu dok on trči, ali zato u dvorani sam zapravo najaktivnija. Pa mislim da zapravo sam jako vezana za njega jer evo zadnjih 5 godina živim baš na Jarunu, ali zapravo sam uvijek negdje na zapadu i Trešnjevka, sjever Trešnjevke, zapravo sam uvijek nekako tamo, iako sam živjela i u drugim kvartovima, na primjer Trnsko, na primjer Borongaj, ali uvijek se vraćam na zapad. Pa mislim da jesam. Uvijek u džepu bilo koje jakne imam ekstra vrećice i u torbama i svugdje, tako da nikad ih ne zafali i uvijek zapravo ispoštujem stvarno čuvam prirodu i ne želim da ljudima bude neugodno. Pa ja volim Zagreb od kad sam zapravo zakoračala u njega. Stvarno sam zapravo kad sam tek došla studirati ovdje 3 mjeseca se nisam makla iz njega do Božića. Tako da jako volim zapravo to što je Zagreb velik, zato što je centar događanja, centar Hrvatske, stvarno nudi veliki spektar mogućnosti, dok s druge strane volim Pulu, a mislim mala je sredina, tamo su moji ljudi, ali evo ja sam tu zapravo u Zagrebu već preko 10 godina, tako da stvorila sam ja tu i svoje ljude i s druge strane kako je to centar svega i posao kojim se bavim, mislim da mi je puno bitnije biti ovdje jer tu su uglavnom svi ljudi koji mi trebaju, od producenata, ne znam, fotografa, videografa, bilo što meni zapravo treba. Ima momenta u pjesmi kad mi baš dođe teško, i zapravo baš radim na tome da zapravo sve 3 minute imam jednaku kontrolu. Jer evo jednostavno dijafragma radi dok pjevam, a s druge strane ako sam previše zadihana dok se krećem, onda je to dosta teško kontrolirati. Evo, nadam se da će mi i Dora i mantra ovog puta otvoriti možda neka nova vrata. Za sad je jako dobro zamijećena pjesma. Mislim da ljudi puno očekuju i sad je na meni da zapravo petak 13. Ne razočaram i stvarno svim snagama se trudim da to stvarno bude na jednom levelu. Voljela bih zapravo nastaviti živjeti od glazbe i zapravo mi je to nekakav cilj i u bliskoj budućnosti i u daljoj. Volim jednostavno biti na pozornici, ne bih rekla da sam ko doma jer ipak u meni budi nekakav adrenalin, ali svakako
svaki put jedva čekam stati na tu pozornicu. Evo, mantram da stanem na pozornicu, eurovizijsku pozornicu i da stvarno sam ovdje evo s razlogom na Dvori da pobjedim i da stvarno opusim i ta svjetla pozornice na nekakvom zapravo najvećem, ja mislim bi rekla, stage-u u Europi i šire zapravo. I evo, od malih nogu pratim Eurosong i to bi mi stvarno bilo jedno od ostvarenja sna, tako da evo, mantravo. Nisam imala priliku nastupiti u Kristalnoj dvorani u Opatiji, prije 2 godine je Dora također bila u Zagrebu. Ali evo, nekako smatram da je to zapravo ima naravno i svoje pluseve i minuseve. Ono što je definitivno lakše je logistički razlozi, prijevoz rekvizita, na primjer, okupljanje ljudi, održavanje proba. Evo, imala sam zapravo i plesnu audiciju. Mislim da je Zagreb, kako je središte, tu je zapravo i najveća žiža i ljudi koji se bave na kraju krajeva plesom. I bilo bi vjerojatno teže nekako se skupa održati i probe i na kraju i realizaciju da je u nekom drugom gradu. Tako da mi je to definitivno velik plus. Ono što je zapravo možda mali minus, obzirom na to što sam pričala s drugim izvođačima koji su imali prilike biti u Opatiji, je to što možda nećemo imati toliko prilike druženja sa drugim izvođačima. Tu smo malo ograničeni jer smo zapravo većinski svi iz Zagreba i onda zapravo samo dolazimo na lokaciju Prisavlja, a u Opatiji je to zapravo kao nekakav izlet, svi su u jednom hotelu i zapravo ta druženja su puno češća. Kažem, to isto može biti minus, zato što ovako je veći fokus možda na izvedbi i na tome što zapravo ja sama sa sobom radim. Pa ove godine znam, ja bih rekla 90% valjda izvođača i osobno, puno nas je i iz Istre, puno je mojih zapravo poznanika i prijatelja, kolega s kojima sam nekad surađivala, s kojima se i družim, tako da mislim da će biti jako dobra atmosfera. A što se tiče pjesama i konkurencije, jako je raznoliko. Mislim da svatko može donijeti nešto drugačije i nešto novo. Jako mi se sviđa što je HRT ovog puta stvarno izabrao raznolike žanrove i što će evo publici upravo i donijeti tako nekakvu svježinu. A mislim da će na kraju upravo iz tog razloga baš sam nastup tu presuditi. Pratite Doru, ja nastupam posljednja sa pjesmom Mantra u drugoj polufinalnoj večeri, petak 13. Glasajte za Mantru i vidimo se.